advised, we have a pursuit in progress. Units on non-essential calls directed to clear and stand by to assist. Grand Theft Auto priča započinje davne 1997. sa 2D igrom iz ptičje perspektive, skoro nazvanom Race and Chase. Igru je napravila ekipa iz DMA Designa, koji je prije GTA najveći hit bio igra Lemmings. Sama igra nije bila dobro primljena od strane kritičara, no igrači su je zavoljeli, jer su bili u ulozi kriminalca koji luta gradom te može ukrasti auto koje god poželi i naravno ubiti sve koji su mu na putu. Cilj igre je bilo skupiti što više bodova, a nakon 1.000.000 bodova išli ste na sljedeći nivo. 1999. izlazi drugi nastavak. Pogled je i dalje iz ptičje perspektive, no igra donosi poboljšanu grafiku. Pametniju policiju koja će vas pokušati uhititi, to jest ubiti kada napravite previše kaznenih djela. U igri su i 3 bande, i ako obavljate zadatke za jednu, pripadnici drugih će vas pokušati ubiti. Sam grad je veći, što znači više mjesta za istraživanje, a mogli ste zaraditi novac vozeći taksi, autobus ili kamion. Također, tu je i odlična opcija mijenjanja radio postaja koja se zadržala sve do danas. Zbog velikog napretka u tehnologiji, treći dio GTA nastavka se seli u 3D svijet, a to je ujedno bila i najveća promjena u GTA serijalu. Priča ima veću ulogu, no igrači su i dalje slobodni istraživati grad i raditi što god žele, pa čak i ignorirati priču u potpunosti. Same misije su teže i kompleksnije, sa ubačenim animiranim scenama tijekom njih. GTA 3 je među prvim igrama kojoj glasove posuđuju poznati hollywoodski glumci, poput Ray Liotte, Michael Rapaporta i Michael Madsena. Kritičari su igrom bili oduševljeni, a većina gamer časopisa i portala prozvala je GTA 3 igrom godine. Osim te laskave titule, GTA 3 je i najprodavanija igra 2001. godine. Nakon što je studio bio nekoliko puta prodavan, DMA Design postaje Rockstar North. 2002. izlazi GTA Vice City koji donosi nove priče, likove i bolji gameplay. U Vice Cityu, smještenom u izmišljenom gradu po popularnoj seriji Miami Vice, više ne morate raditi za razne bande, već možete izgraditi svoje pravo malo kriminalno carstvo. Kao i prethodna, Vice City je najprodavanija i najbolja igra godine. 2004. izlazi GTA San Andreas, koji naglasak stavlja na slobodu igrača. U ovom dijelu glavnog junaka možete oblačiti, tetovirati, mijenjati frizuru, nabildati itd. Igra donosi i RPG element koji omogućava treniranje svog lika kako bi mu povećali njegovu učinkovitost. Igra je puno veća od prijašnjih, a odvija se u 3 grada, to jest cijeloj San Andreas državi. San Andreas je isto igra godine, ali i jedna od najprodavanijih igara ikad, te odlično završno poglavlje za PlayStation 2. GTA 4 je izašla 2008. u isto vrijeme na PlayStationu 3 i Xboxu. Rađena je na novom Rage Game Engineu, te je mnogo realnija i grafički ljepša od prijašnjih naslova. Radnja se odvija u Liberty Cityu, a sama igra dobiva na većoj igrivosti zbog odličnog multiplaya s raznim modovima poput deathmatcha, utrkivanja i ostalih. U samo 24 sata igrica je prodana u 3,5 milijuna primjeraka, a u prvih tjedan dana je zaradila $500 miliona. Tu je ponovno preko 40 nagrada za igricu godine. GTA 5 je izašao 2013. i drži čak 7 Guinnessovih rekorda. To je najskuplja igrica ikad, u kojoj je uloženo preko $265 milijuna, a cijeli taj iznos, a i puno više, vratila je u samo 24 sata prodaje. Da na brzinu usporedimo, najunosnijem hollywoodskom filmu, Avatar, trebalo je 17 dana da dođe do $1 bilion zarade. GTA 5 je to uspio u 3 dana, a izašao je samo na PlayStationu 3 i Xboxu. U igri se ponovno nalazimo u San Andreasu, točnije u gradu Los Santosu, no ovaj put možemo upravljati sa 3 junaka. Svaki od njih ima posebne vještine koje su potrebne za izvršavanje misija. Svim ponosnim vlasnicima dostupan je i GTA Online,
gdje možete igrati sa prijateljima u Open World GTA svijetu, u kojem naravno kao i uvijek možete raditi gotovo sve. Rockstar je najavio kako će online svijetu stalno dodavati nove komponente. Što se tiče veličine mape, ponizni Rockstarovci kažu da im je cilj cijeli svijet, a s obzirom na sve što su napravili tijekom svih ovih godina, zar itko može sumnjati u njihove sposobnosti?